Jeste li znali da postoji vrijeme kada Bitcoin rudari odustaju, kapituliraju i gase svoje mašine jer im rudarenje nema ekonomsku računicu? Kada se to dogodi u velikom broju nazivamo kapitulacijom rudara, od čega je nastao moćan indikator koji odlično previđa novo dno za cijenu Bitcoina, ali u određenim okolnostima najavljuje potencijalne velike korekcije. Što nam donosi ovaj put i zašto baš govorimo o njemu u ovom trenutku, otkrit ću vam u ovom videu. Nedavno smo pričali na kanalu o Bitcoin Production Cost indikatoru kojeg je napravio Charles Edwards iz Capriole Investments. Taj isti analitičar smislio je još jedan indikator Hash Ribbons. Taj indikator smo objasnili još prošle godine u 7. mjesecu i pomoću njega predvidjeli novo dno za Bitcoin. Ja sad neću o njemu pričati pojedinosti, no onaj tko želi detaljnije saznati više o tom indikatoru i kako ga sve možete jednostavno koristiti, možete pogledati taj video i naknadno. Do Hash Ribbons indikatora jednostavno dođete u TradingView kao na slici ovdje. Zapamtite i da je razlika gledate li ga na dnevnom čartu ili na tjednom čartu. Pomoću Hash Ribbons indikatora možemo uočiti kapitulaciju rudara. Indikator se sastoji od 3 vrste kružića. Sivi predstavlja početak kapitulacije, zeleni koji predstavlja kraj kapitulacije i plavi koji predstavlja signal za kupnju. Povijesno sa vrlo malom mogućnošću pada. Drugim riječima, kada vam se pojavi buy signal, odnosno plavi kružić, možete eventualno još očekivati malo da padnete, ali u konačnici, nakon nekog vremena, najčešće vrlo brzo cijena krene prema gore ili je već krenula prema gore. Dakle, postavili smo novo lokalno dno. Ono što je još važno napomenuti da ovaj signal ima jako visok postotak preciznosti, čak i na dnevnom prikazu. Sad smo na tjednom, a na tjednom prikazu je imao čak 100% učinak. I to na način da možda cijena nije skočila odmah, ali ste relativno brzo opet bili u plusu. Naravno, ovaj signal ne možete koristiti za prodaju. Sad, kad se kod nas pojavio tek sivi kružić, daleko smo mi od plavog. Kao što još nema ni garancije da će biti plavi, imali smo ovdje jedan lažni signal, no velika je vjerojatnost. No treba uzeti u obzir da u određenim slučajevima ovaj nazovimo proces je znao trajati često i po 2 mjeseca. Kad se pojavi ovaj sivi kružić kapitulacije, uskoro često slijedi veliki dump. Ali da odmah razočara medvjediće, samo kad smo u silaznom trendu. U uzlaznom trendu, ako se i dogodi korekcija, ona je puno manja ili je već iza nas. Naravno, sad će medvjedići reći, a što je sa ovim slučajem 2021. godine? Taj dio sam pokrio i u prošlogodišnjem videu, ali ako ste se to pitali, svaka čast jer znači da pratite, pa onda je vrijeme da dobijete i odgovor. To je bila prisilna kapitulacija zbog zabrane kriptovaluta u Kini. Kada je došlo do prisilne kapitulacije i mineri u Kini su gasili mašine i selili su se u druge države. No imam još jedno iznenađenje za vas. Spremni? Ako pogledate pažljivije, vidjet ćete da imamo ove crvene okomite linije. Naime, one predstavljaju vrijeme Bitcoin halvinga i ovdje nam fali tu zadnja koja nije ucrtana. No iz priloženog možemo zaključiti ili ti uočiti sljedeće. Da smo svaki put nedugo nakon Bitcoin halvinga imali buy signal, čak i na tjednom prikazu, i da se nakon buy signala, što možete provjeriti i sami, cijena Bitcoina više nikada nije vratila na tu razinu. Znam da će ovo mnoge šokirati, pogotovo medvjediće, ali ja samo pričam ono što chart pokazuje. Prema dosadašnjim prikazima buy signal se najkasnije prikazao u roku od 2 mjeseca od signala kapitulacije,
odnosno sivog kružića, i to dakle govorim kada govorimo o ovom odmah nakon Bitcoin halvinga. Da ne bude sve u bullish znaku, odmah da napomenem da niti jedan indikator nije savršen i svaki je točan dok se jednom ne pokaže suprotno. No kada govorimo o vjerojatnostima i pričama pojedinih da je ovo bear, da nas čeka $48,000 za cijenu Bitcoina i takve priče, mislim da je nešto jako malo vjerojatno. To je kao da sad gledate nogometnu utakmicu, igra prvak u prvoj ligi protiv petoligaša i vi se kladite na petoligaša. Naravno, jednom će se okrenuti situacija i petoligaš pobijediti, ali koliko ćete puta vi izgubiti dok jednom ne ostvarite pobjedu? Toliko od mene za danas, a ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!